Alkohol, to je sportska odluka da ga da uopće nikad ne cugaš ili... Bojim ja popiti viski, ali jako rijetko. Rijetko, da. Ajmo tijeli da popim ti litru viski, a u... Godar. Uh -huh. A cigare? Volim kubanke. Ja, kubanke. Da, kubanke da popiti, ja popušiti. Ja. Da. Jel svaki ja. dan popušiš kubanku?

Svaka je išli dva puta u Kubu na pripreme. Mhm. Mm -hmm. ja sam ti ja, ja sa reprezentacijom, onda si bilo neki 8-9. Ovo ja sam ti ja... Čuo sam da ti možeš tamo za 5 eura kupiti. Ne, ne, sad sa 50 dolara kupim da. kutiju. Kutiju. Ja Ovo sam ti ja kupio. I onda prodat po komad, na primjer, ili tako nešto? Ne, znači? ja sam, znači, ja sam prodao tri, ja sam kupao, da ja sam tri kutije poslije, sam kupao, nakon nas je deset, ja sam kupao tri kutije, svako sam stavio, i ti možeš dosvojeno dve dole, u koferu dole. I jedno kod sebe. I jedno kod sebe, kod sebe. Ja, sam ja svima dečkima, 30 trenima, ja, ja, sam dve dole i jedna gore. I, i, ja, I ja sam dokupo sve. I onda sam ja to u Argentinu. I onda ja sam Argentina to prodavao odvednicima ili ljudima u kontakt koji sam imao sa, ima sa 200 eura kutija. A plaćao si kutiju 50 da. dolara? Na, ja sam da, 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 ja, to, ja sam da, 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 Mm -hmm. na, na, sajmove, ne sajmo nek na tečaj kak se puši. samo sam kubanke. Da. Pa ti volim dosta kub pušti. Da. Zato te ja volim pušti dobro kubanke. Ja sam ti, me da. Ja sam lošu kubanku, me to ne sviđa. Kužim, onda bolje da nismo niš kupili. Ja sam vam rekao, nemoj jer... Ja ti inače... 200 kuna treba za da. Ja volim. nisam u tome, ali sam ti jednom dobio na poklon. Do, donijeli su mi prijatelji Tomo kojeg sam spomenuo iz Gladiatora i njegova cura Matea su mi dofurali kohibu sa kube. I popušio sam jednu i stvarno mi je onak bio užitak pine, i to, pine. a isto sam čuo te priče da, da se može kupiti, ono ima ta dozvoljena količina pa prodat poslije i tako dalje, hmm. da. Da, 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 dobro, super. Ja sam to radio, ja sam to novce za to. Da, pa to je mislim evo samo jednom kad to napraviš, to je velika lova, ti to ponavljaš, ponavljaš cijelo vrijeme.